Vraćamo se u studio uživo, a meni se pridružio Davor Božinović, ministar unutarnjih poslova, potpredsjednik vlade, ali i glasnogovornik tima Plenković u HDZ-u. Gospodine Božinović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vam pozdrav vašim gledateljima. Jeste li živi? Zakuhao se pravi rat u HDZ-u. Već leti perje od kad je sinoć Milijan Brkić dao intervju, ne prestaju optužbe na relaciji Brkić-Plenković, Plenković-Brkić i Jandroković. Pa dobro, demokracija živi. Ja sam već nekoliko puta ovih dana kazao da HDZ postavlja nove standarde kad je u pitanju politika. To mu je zapravo i misija o političkom životu Republike Hrvatske. Ono što sam također danas već negdje kazao, bitno je da svi shvate da su ovo unutar stranački izbori, da su ovo izbori u kojima bi trebalo, po meni, razgovarati o stranačkim programima, kako neke stavove, stajališta izbrusiti, jer ono što je najvažnije ove godine za HDZ, to su parlamentarni izbori koji dolaze odmah nakon ovih unutarstranačkih izbora, dakle negdje na jesen. Da, ali ja ne znam kako će HDZ na te izbore kad je ovdje baš započeo pravi rat. Može li se HDZ konsolidira do jeseni? Sad je najvažnije, naravno, je li Brkić bio za HNS ili nije? Imate li vi informacije? Je li on doista zagovarao koaliciju s HNS-om? Ja ne znam. Mislim da je to već negdje bilo komunicirano od, ne samo od predsjednika Plenkovića, nego i od nekih ljudi koji bi mogli biti danas i u tom alternativnom timu, ali o tom potom. Međutim, ono što mi se čini važnim, to je zapravo da je odgovornost na svima koji sudjeluju u ovoj političkoj utakmici. Vi ako ste primijetili, ni Andrej Plenković, niti bilo tko ko je u njegovom timu, ne ide ad hominem, ne napada političke suparnike, recimo stranačke, da, ovdje. Međutim, sigurno je da će, ukoliko se ovako nastavi, morati odgovarati. Dobro, na izazivačima je uvijek da budu ti koji će prvi, ajmo to tako reći, zadati udarac. Ne? Da, ali ne na način da naši pravi politički protivnici, a oni su u SDP-u i još u drugim političkim opcijama, kupe kokice i sjednu pred televizorom. Pa da, zapravo se ovi izbori u HDZ-u pretvaraju u show uživo, da zapravo svaki dan pratimo em prepucavanje, em ko se kandidira, ko se ne kandidira. Opet ponavljam, dakle, uzmite izjave predsjednika Plenkovića, gospodina Tome Medveda, Zdravke Bušić, Ivana Anušića, Olega Butkovića, Branka Bačića, ništa od ovoga što s pravom, a što ukazujete, nećete vidjeti u njihovim izjavama. Dobro, vi ste glasnogovornik tima Plenković, ujedno ste i ministar i potpredsjednik vlade. Hoćete li sve to uspjeti uskladiti? Naime, većina kandidata u Plenkovićevom timu su na visokim državnim i lokalnim funkcijama. Hoće li pati državnički posao radi izbora u HDZ-u? Neće, zbog toga što smo mi naučili na jedan ritam. Ja sam i u ovu emisiju došao sa vrlo važne konferencije o analizi zakona o izmjeni zakona o sigurnosti prometa na cestama, gdje smo zajedno sa prometnim fakultetom, sa drugim resorima zapravo iznijeli prve podatke. Taj zakon je dao dobre rezultate, ako to nekoga u svemu ovome danas zanima. Mislim da je to primarno, jer radi se o ljudskim životima, stradavanjima i onome što mi sve radimo i što planiramo raditi kako bi se smanjio broj nesreća na našim cestama i kako bi se smanjio broj poginulih. Dakle, radimo. Dakle, tvrdite da ćete sve stići na vrijeme i nitko tu neće patiti zbog stranačkih pitanja? Sigurno neće patiti, iako činjenica je da i premijer i ministri, osim vođenja vlade, imamo i obavezu i odgovornost vođenja Europske unije, onako usput u sve ovo. Da, imate vi taj treći posao još uz izbore, vođenje države i predsjedanje. Ali mislim da smo pokazali da smo kapacitirani za sve.
Dobro, evo kada gledamo ove strelice ili optužbe koje dolazi iz tog tima Alternative i kad se sluša Miru Kovača i kad se sluša Milijana Brkića, nekako možemo te optužbe svesti pod nazivnik da Plenković u svoj tim nije kandidirao svoje najbliže suradnike. Evo tu se referiraju i na vas i na Gordana Jandrokovića. Dakle, vi niste kandidati na stranačkim izborima. Evo, sad ste postali, zamislite još da smo i kandidati na unutar stranačkim izborima u sve, dobro, neki u sve ovo. Koji su isto ministri. U sve ovo. Dobro, činjenica je da ja sam politički aktivan ponovno, jel, negdje od 2016. godine i taj dio političkog angažmana je zapravo bio, ako hoćete, i na tim izborima posvećen pobjedi Andreja Plenkovića, oko kojega je HDZ već jednom postigao konsenzus, a to je da je to jedini čovjek koji može HDZ dovesti na vlast. To je bilo 2016. i to i danas mislim. I mislim da je to, unatoč svim tim kritičkim strelicama, jasno iz ovih istupa i oponenata koji mu zapravo ne spočitavaju ni uspjehe vlade, a ni pozicioniranje i HDZ-a i Hrvatske u međunarodnim odnosima. Ma dapače, evo sad mi je bio i Petar Škorić, to je rekao i Milijan Brkić pa i Miro Kovač, oni Plenkovića donekle i hvale kao premijera da vlada ima prilično dobre rezultate, a da odlično pliva u Briselu. Čujte, zamjeraju mu vođenje stranke, pozicioniranje stranke i kadrovsku politiku. Ja mislim da se tu ipak radi o jednom nerazumijevanju tog Brisela, recimo on u ovom trenutku vodi jednu važnu utakmicu i za Hrvatsku i za sve države koje su neto primatelji iz europskih fondova, kako bi u sljedećem proračunskom razdoblju Hrvatska dobila dovoljno sredstava s obzirom na činjenicu da je jedna od najbogatijih članica zapravo izašla iz Europske unije. Dobro, ali oni mu to priznaju da on to tamo dobro... Znam, ali ja vam hoću ukazati koliko je to bitno za Hrvatsku, ne za Europu. Koliko je to bitno za Hrvatsku. Dakle, ti moraš uložiti sav svoj kapacitet, potencijal, pregovaračko umijeće da bi Hrvatska dobila više sredstava, da bi naši ljudi ovdje bolje živjeli. Jer činjenica da u ovom trenutku više od 80% javnih investicija u Hrvatskoj dolazi iz europskih fondova. Netko to treba izlobirati, netko se za Hrvatsku tu treba izboriti. I ukoliko nemate ljude koji su kapacitirani za to, možemo mi pričati ovdje što hoće. Moram se malo vratiti, dakle, na ove bliske suradnike. Osjećate li se vi kao slaba točka Andreja Plenkovića? Budući da evo se proziva vas i Gordana Jandrokovića kao najbliži suradnici koji s Plenkovićem donose i stranačke očito i odluke u vladi, ja sam, a nisu igrači ja na izborima u stranci. Dobro, ja sam glasnogovornik kampanje, gospodin Jandroković. Pa ja vam kažem zbog čega na koncu, gdje bi mi završili kad bi se svi članovi HDZ-a kandidirali. Dakle, netko je, gospodin Jandroković je glavni tajnik koji brine o tome da ovaj proces prođe na taj način da se nikome ne pogoduje, da vodi brigu o tome da sve prođe u skladu sa propisima koji su doneseni. Ja sam glasnogovornik kampanje i tu sam da pomognem ne samo Andreju Plenkoviću, nego i Tomi Medvedu i svima koji su u njegovom timu. Da, jer oponenti se dakle pozivaju na taj stranački legitimitet, tvrde da zapravo nemate stranački legitimitet. Ne samo vi, nego još neki bliski suradnici. A što bi bio stranački legitimitet? Dakle, da su potvrđeni na izborima u stranci, da nisu na sve funkcije postavljeni. Znate što, kad govorimo o HDZ-u, HDZ i danas i ti koji o tome govore, pa kad govore o uspjesima HDZ-a, kažu HDZ ušao u NATO, HDZ, ne znam, uveo Hrvatsku u Europsku uniju, neko je to napravio, a to nisi mogao napraviti ukoliko nisi bio tamo gdje su se te bitke vodile. Dakle, ja njima ništa ne zamjeram, ali bilo bi dobro da budu toliko korektni. Da to priznaju. Dobro, što kažete na optužbe da Plenković u HDZ-u stvara kult vođe? Jeste li vi to primijetili u stranci? Po čemu? Evo, ja vas pitam, pa jeste li vi možda primijetili? Ja ne znam niti jednog HDZ-ovca koji nije razgovarao
onda kad je to htio ili kad je bilo moguće sa predsjednikom stranke. Osim toga... Znači, do Plenkovića se može doći, može ga može se nazvati, zatražiti pa prijem, vidite, prigovoriti mu se nešto. Pa ja ne znam kad je bilo ovako redovitih sastanaka predsjedništva i Nacionalnog vijeća HDZ-a, gdje su svi mogli reći sve što ih je eventualno mučilo. Mislim da neću pogriješiti ako kažem da u tom razdoblju nisam čuo nikakvih disonantnih tonova na stranačkim tijelima i praktički su sve odluke HDZ-a i predsjedništva i Nacionalnog vijeća i Središnjeg odbora donesene jednoglasno. Prema tome, bilo je vremena da za se prigovore i kritike. Prigovore. Dobro, to je danas i Plenković rekao da on evo u svom mandatu na mjestu predsjednika HDZ-a na predsjedništvu stranke nije čuo kritike, nego da su svi, hoće reći, hrabri onda naknadno. Ne? Pa čujte, on je sigurno demokratizirao stranku. U konačnici i ovo čemu danas svjedočimo, dakle ovi unutarstranački izbori su sigurno njegov doprinos demokratizaciji HDZ-a. Ali dobro, stvarno ne bi bilo dobro da HDZ opet po principu jedan član, jedan glas bira jednog kandidata. Čujte, vidite kako je sa drugim političkim strankama. Dakle, dobro, sad govorimo o HDZ-u. Da, ali ja govorim da HDZ postavlja tu više standarde u Hrvatskoj i to radi od 89. godine. Dakle, HDZ i Andrej Plenković dok u ovih 3,5, ne znam, 4 godine je toliko demokratizirao stranku da je, evo, danas normalno i nikome se ništa ne događa ukoliko kritizira predsjednika ili se kandidira. Nisam siguran kako bi to, a znamo zapravo kako bi to prošlo u vrijeme njegovih prethodnika. Dobro, kad smo govorili o kultu vođe, moram primijetiti ipak prije službenog početka ove utrke u HDZ-u, jedan niz stranačkih dužnosnika, šefova županijskih organizacija je i sata i sat istupao i davao podršku Andreju Plenkoviću, no, što je isto stvorilo jednu negativnu percepciju u javnosti, da se unaprijed, dok se ne znaju svi kandidati, tako trči iskazati naklonost Plenkoviću. Andreja Plenkovića su podržali, koliko mi se čini, više manje svi predsjednici županijskih odbora HDZ-a. Ja ne mogu sad reći da bi bilo bolje da je drugačije, ili to su njihove odluke. Dakle, nitko nije tražio te ljude da istupe. Tražio. Dakle, to su ljudi koji najbolje znaju kakva je suradnja sa Andrejom Plenkovićem, a to zbog percepcije na to se ne može utjecati. Dakle, ljudi jednostavno znaju da je ovo, i to su iskusni članovi stranke, oni znaju da je zapravo prava utakmica su parlamentarni izbori i znaju vrlo dobro da te parlamentarne izbore u ime HDZ-a može pobijediti, odnosno dobiti jedino Andrej Plenković. A što kažete evo na tvrdnju Mire Kovača da bi Plenković bio idealan predsjednik HNS-a ili neke liberalne stranke u Belgiji? Pa vidite da i njegovi oponenti uz njegovo ime koriste pridjeve idealan, izvrstan i tako dalje. Ali u nekom drugom kontekstu, izvan HDZ-a. Čujte, to su ljudi koji su mogli 2016. i bili su u vrhu politike istaći svoju kandidaturu, da su imali petlje, da su mislili da mogu dobiti parlamentarne izbore. Nisu. Svi su podržali Andreja Plenkovića, doveo je HDZ na vlast i bilo bi korektno da to danas priznaju. Dobro, ali očito sada osjećaju da je Plenkovićeva pozicija u HDZ-u oslabjela. Naime, premijer, najčešće nema protukandidate u stranci. Ne, opet vam kažem, ovo je prvi puta da smo suočeni ne samo u HDZ-u, već i u Hrvatskoj sa ovakvom unutarstranačkom utakmicom. I dobro je, HDZ će ponovno izabrati, ja sam u to prilično siguran, predsjednika Plenkovića i onda će na tom valu zapravo sve ovo što se danas čini da su neki problemi, nekakve pukotine, sve će se to zaliječiti i onda će dodatno ojačan krenuti u parlamentarni izbor. Hoće li biti sučeljavanja? Oponent Miro Kovač je pozvao da se organiziraju čak i sučeljavanja predsjedničkih kandidata. Onda stvarno možemo kupiti kokice. Pa čujte, ja sam siguran da kad govorimo o sučeljavanju, kad govorimo o ozbiljnoj politici, kad govorimo
o ozbiljnim politikama, o politikama koje su bitne i za budućnost ove zemlje, koje su politike i izazovi 21. stoljeća. Mislim da Andrej Plenković može održati konzultacije sa više protivnika, odnosno protukandidata odjednom. A da? Da. toliko dobro mišljenje imate o njemu. Pa ne znam kad ste primijetili da je ostao bez teksta po bilo kojoj politici. Očekujete li još obračuna u HDZ-u? Zadnje vrijeme niz afera se zaredao, mediji otkrivaju razne afere. Neki kažu te afere, odnosno informacije o tim aferama stižu iz HDZ-a. Bavite li se u HDZ-u takvim igricama da... Andrej Plenković i ljudi iz njegovog tima se sigurno ne bave nikakvim igricama. Ne znam ni da se netko drugi bavi. A novinari otkrivaju afere i evo, živimo s tim. Moram vas pitati, zeleni u Europskom parlamentu jako optužuju hrvatsku policiju da se loše odnosi prema migrantima na našoj granici, da tu ima puno nasilnih akcija prema migrantima. Što se tu zbiva? Ne samo zeleni, nego i socijalisti. Dakle, kad govorimo o tome, ovaj HDZ, lijevo, desno, jedina prava bitka u ovom trenutku sa ljevicom, i to europskom, koja nije skroz udaljena ni od hrvatske ljevice, se vodi po pitanju zaštite hrvatskih državnih granica, što ova vlada radi na jedan, ja bih kazao, vrlo efikasan način uz poštivanje svih međunarodnih i nacionalnih zakona, ali uz jasnu politiku da nećemo dopustiti ilegalne migracije u Hrvatskoj. Dakle, to je ta bitka za koju nisam primijetio da bilo tko spočitava Andreju Plenkoviću nekakvo skretanje u lijevo i šta kaže. A to je jedina u ovom trenutku, koliko ja mogu vidjeti, politička pozornica gdje mi i na domaćoj sceni, a i na međunarodnoj, vrlo kompetentno i odgovorno i efikasno branimo hrvatski interes. Ali ima li nasilja prema migrantima i domaće udruge koje se bave zaštitom i pružanjem pomoći migrantima? Često vas optužuju, odnosno policiju, vi ste resorni ministar, da je policija vrlo gruba često prema migrantima. Ja opet kažem da nitko nije pokazao niti jedan dokaz i mislim da je to vrlo neodgovorno kad se hrvatsku policiju optužuje za to što štiti državnu granicu. Naime, postoje krugovi u Europi koji bi htjeli od Hrvatske napraviti takozvani hotspot, ili što moj kolega iz Bosne i Hercegovine nedavno ovdje u Zagrebu kazao, parkiralište za migrante. To mi nećemo dopustiti, i oni svi u Hrvatskoj koji su njihovi istomišljenici će se s tim morati pomiriti. Dobro, bilo je slučajeva, mislim Primorsko-goranska županija, gdje su neki migranti propucani pa ispalo da se policajac potaknuo. Nije ispalo, već je tako utvrđeno, i to kroz istražni rad i hrvatske policije, odnosno unutarnje ekipe koje je poslao glavni ravnatelj policije zajedno sa odvjetništvom u Rijeci. Dakle, niti jedan slučaj, bilo kakvu optužbu, mi ne demantiramo bez da smo provjerili sve činjenice, a nakon toga obavijestimo javnost o tome što je eventualno. Bilo je situacija kad su policajci zbog ili nedoličnog ponašanja, omalovažavanja migranata bili kažnjeni, neki su čak bili i udaljeni iz službe. Međutim, ono što nam se češće događa, to je da smo, kao u slučaju one sirijske djevojčice, bili tjednima, ako ne i mjesecima, pod medijskim pritiskom, dok u konačnici nismo utvrdili da djevojčica nikad nije napustila Libanon, dakle nije ni bila u Hrvatskoj. Ali znate, mi smo institucija koja mora se baviti činjenicama, ne možemo davati neodgovorne i neprovjerene izjave, i tu ponekad gubimo u toj medijskoj bitki, ali na kraju uvijek pobjedimo. Ali to je tako, naprosto morate biti podložni propitkivanju, jesmo, i zapravo ne, odgovarati dapače, na sva dapače, pitanja. Nama odgovara da moram vas pitati za Josipa Ćelića, dakle, bivšeg zamjenika ravnatelja policije. Što se tu dogodilo? Kako se nije znalo, ako je on doista bio na tajnom zadatku, kako se odjednom pojavio taj tajni zadatak?
A čovjek je dakle vozio prebrzo u naseljenom području. Glavni ravnatelj o tome nešto kazao. Osim toga, kad je u pitanju prijava koju je podnijela policijska postaja Zadar, ona je završila oslobađajuće po njega na općinskom prekršajnom sudu. S druge strane, DORH ili USKOK su otvorili istragu vezano za taj kontekst i ja u ovom trenutku sigurno tu niti mogu što komentirati, niti imam informacije, niti ih trebam imati. Dobro, hoćete li vi možda Ćelića vratiti na posao ako se sve utvrdi da je zaista bilo čisto, premda zvuči nevjerojatno sad odjednom kao tajni zadatak? Opet kažem, od prvog dana, kad smo od prvog trenutka zapravo, kad smo mi doznali, s obzirom na medijsku objavu i snimku te vožnje, već je to otišlo u ruke pravosuđa, u ruke s jedne strane dolje suda u Zadru, s druge strane naknadno ovdje Ureda za suzbijanje korupcije, i tu policija je vrlo ograničena, limitirana, a onda naravno i ja, kad govorimo o medijskim komentarima takvih događaja. Dobro, hoćete se li ga vratiti na posao ako bude sve? Kad se to utvrdi, ja ga nisam ni udaljio sa tog mjesta. On je sam procijenio da u tom trenutku radi više štete nego koristi sustavu, odnosno hrvatskoj policiji. Zatražio je da ga se premjesti na mjesto običnog policajca. Dobro, gospodine Božinoviću, hvala vam puno na ovom gostovanju, a pošto pratimo iznimno precizno izbore u HDZ-u, sigurno ćete ponovno biti naš gost. Hvala puno. Tu smo. Hvala vam. Hvala.